U organizaciji sportske zajednice Krapinsko-zagorske županije i nogometnog kluba Gaj iz Mača u restoranu Jezera u Bedekovčini održana je svečana dodjela nagrada najboljim zagorskim sportašima za proteklu 2011. godinu, koja je bila najuspješnija u povijesti zagorskog sporta. Zagorski sportaši su prošle godine osvojili po jednu zlatnu, srebrnu i brončanu medalju na svjetskim prvenstvima i svjetskim kupovima, prva mjesta na europskim prvenstvima, 23 naslova državnih prvaka sa oborenim nacionalnim rekordima, 5 kupova Hrvatske i još niz izuzetnih rezultata od županijskog do europskog nivoa. Najperspektivnija sportašica do 14 godina je Klara Cakol iz stolnotenskog kluba Zabok, drugoplasirana je Gabriela Bubanko, a treća Dorotea Handžek. Kod dječaka iste dobe najviše uspjeha imao biciklista Viktor Potočki ispred kickboksera Emanuela Egeređije, dok je nogometaš Jurica Vlajsavljević zauzeo treće mjesto. Najbolja sportašica juniorka je kickbokserica Lucija Karajica ispred Karle Bartolin koja se bavi istim sportom, a košarkašica Maja Čuček je treća. Velike čestitke mladim damama. Juniore predvodi prvak Hrvatske u streljaštvu Kristijan Sever, drugi je afirmirani košarkaš Antonio Črnjević, a treći ribolovac Dominik Dugorepec. Čestitke mladim sportašima do 18 godina. Od ove godine ponovno je uvedena i nagrada za najbolji sportaši iz ekipnih sportova. Rukometašica Rija Križanić najbolja je bez konkurencije u kategoriji seniorki, a košarkaš Robert Leš kod seniora. Drugi je nogometaš Zoran Bunčec, a treće plasirani Mario Čehulić također dolazi iz nogometa. Nagradu za fair play dobio je Petar Jakopec, članom Budo kluba Marija Bistrica. Najperspektivniji sportaši van županijskih klubova su Saša Tršinski, poznata skijašica, i Marko Kolar, nogometaš Dinama i hrvatske reprezentacije. Najbolji sportaši seniori van županijskih klubova su Karla Popović, tenisačica, i Martin Papišta, član triatlon kluba Zagreb. Nagradu za promociju zagorskog sporta podijelili su Autoklub Zagorje Oroslavje i Društvo sportskih igara učenika. 5 ravnopravnih godišnjih nagrada za priznanje za razvoj za sportu dodijelila su se Zlatku Bivolu, Andriji Jernejiću, Albertu Kontaku, Željku Lukini i Stjepanu Večeku. Ove godine prestižna nagrada za životno djelo dodijelila se Rajku Bartolinu, poznatom treneru borilačkih sportova iz Zaboka. Pa evo, ja se zahvaljujem sportskoj zajednici na nagradi što vidi i prati rezultate i prepozna na kraju krajeva nakon toliko godina da je u svojoj sredini dobiš priznanje za sve ono što smo učinili. Ja ću pokušati mladima ipak i stvaranje uvjeta i dati što se tiče same struke da budemo i dalje na toj razini kojoj smo bili sada. Najbolja ženska ekipa ove godine je ekipa streljačkog kluba Velikog Trgovišće. Drugo mjesto pripalo je ženskoj ekipi triatlon kluba Hidraulika Kurelja, a treća je ženska ekipa skijaškog kluba Oroslavlje. Kod muških najbolji je košarkaški klub Zabok, drugo mjesto pripalo je streljačkom klubu Mariju Bistrica, a treće mjesto osvojio je atletski klub Rudolf Perešin. Najbolju sportašicu za Krapinsko-zagorske županije je Sara Vilić, atletičarka atletskog kluba Rudolf Perešin. Drugo mjesto pripalo je kickbokserici Ivoni Jakši, a treće Sanji Rukljać, također kickbokserici. Ja sam jako ponosna da sam dobila tu nagradu za sportaša i uvijek jako bitno dobiti i preuzeti neke nagrade, uvijek dodatna motivacija i dokaz da se sav trud i znoj isplatio. Najbolji sportaš Krapinsko-zagorske županije za 2011. godinu je plivač TK Olimpijs Tuhelj Mihael Vukić. Drugo mjesto osvojio je motokrosista Nenad Šipek, a treće mjesto podijelili su Filip Kontak i Matija Lukina. Zahvalio bi se sportskoj zajednici Krapinsko-zagorske županije na krasnoj nagradi. Hvala vam obitelji na vječnoj potpori i ljubavi koju mi pružaju. Hvala mojim profesorima na beskonačnom strpljenju. Hvala mojem treneru koji je najviše zaslužen za sve moje rezultate. I preostaje mi samo obećati da ću se i dalje truditi da opravdam ovu nagradu. Evo sa nama je Mihael Vukić, najbolji sportaš Krapinsko-zagorske županije. Mihael, sezona za pamćenje, zlato i srebro u Beogradu, srebro na svjetskom prvenstvu u Limi. Kako se osjećaš kao najbolji sportaš Krapinsko-zagorske županije? Pa osjećam se super, jer biti nagrađen od strane svojih ljudi je super osjećaj. Reci, što očekuješ od sljedeće sezone? Od sljedeće sezone, znači,
Potvrđivanje zlata na 50 delfin i pokušaj zlata na 50 krav. I proširenje mojeg spektra disciplina na 100 delfin. Još. Znači, olimpijada nije imperativ. Olimpijada je onak... Tu je, ali teško. Mislim, tu je, ali nije. Treba otplivati A normu, a to bude dosta teško. Imam još 2-3 mjeseca vremena, tako da... I europsko da, u Belgiji, juniorsko. Hvala i puno sreće.